Dobar dan, cijenjene gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Naš grad. Ovoga puta govorit ćemo o gradu Belom Manastiru s obzirom da evo u protekloga vikenda ovaj grad obilježio je svoj dan grada. Pa odmah na početku, naravno, uz pozdrav i čestitke u povodu dana grada, gradonačelniku gospodinu Tomislavu Robu. Hvala vam lijepo u moje ime, naravno, gradske uprave i svih sugrađana. Hvala što ste nas pozvali da evo nešto i kažemo o našem gradu i o 11. studenom koje evo tradicionalno i proslavljamo svake godine. Veseo dan ste izabrali za dan grada. Martinje, znamo da ljudi vole taj blagdan i da ga rado obilježavaju. Pa jeste, ali to je naš blagdan naših zaštitnika sveca, znači Svetog Martina biskupa. Evo ove godine smo postavili stopu Svetog Martina, uvrstili smo se u svetomartinovske gradove i one rute turističke koji hodočasnici evo nešto, nekakav moderan oblik turizma obilaze. Tako da i naravno spojili smo i ono što je najbolje kod nas, a to su naša ruralni turizam i naša odlična vina. Tako da evo taj, mislim, spoj turizma i samog dana grada kao službenog jednog datuma je odličan i mislim da ćemo u budućnosti malo više u tom turističkom smjeru probati posložiti njega, kao ne obilježiti ga samo kao dan grada ili svečanoj sjednici gradskog vijeća, nego ga malo i turistički u tom smjeru i podići. Bogat program imate, vidim, razvuklo se to i od prošlog na ovaj tjedan. Krenuli smo već 30. prošlog mjeseca, da, ali u pravilu su tu događanja i nekakvog kulturnog tipa, sportska događanja, nekakva događanja koja se u tom mjesecu inače planiraju i mi ih uz dan grada ukomponiramo. Naravno, onaj glavni dio nam se događa u petak. Evo sad je dan grada pao u nedjelju, tako da smo petak, subotu i nedjelju odradili ovaj službeni dio. U petak smo imali svečanu sjednicu gradskog vijeća zbog gostiju kojima naravno to u popodnevnim satima odgovara. Nedjelja ipak i njima, političarima, barem jedan dio vremena kad mogu provesti sa svojom obitelji. Svečana sjednica je krenula u 16 sati i nakon toga smo i tog malog programa otišli u naš poznati etnološki centar. Tamo je postavljena izložba Neopisivo naše nogometne reprezentacije koja je stigla iz Zagreba. Evo, svi su se mogli uvjeriti i naši, naravno, gosti koji su nam vrlo rado stigli, a bilo je gradonačelnika iz cijele Slavonije, naravno i naš župan, pogledati odličnu izložbu. Malo smo se podružili, razmijenili mišljenja i naravno nastavili u subotu. U subotu jutro smo predstavili sajam naših OPG-ova. Ono što želimo pokazati i gostima, to je prehrana, odlična vina, naši domaći sirevi i evo sve polako se pozicioniramo i u Mljevenoj začinskoj paprici. Lijepa priča. Nakon toga su nam Mađarska kulturna udruga Pel Monoštor skuhala jedan odličan grah u Velikom Kotliću. Tako za svakog po nešto i za naše građane, dok je nedjelja bila rezervirana za polaganje vijenaca kod Središnjeg križa na Katoličkom groblju i naravno svete mise i tradicionalnog blagoslova vina koje se nakon svete mise nastavlja. U podnevnim satima ponovo smo imali predstavljanje poznatog našeg događaja, to je pohod Svetog Martina, uprizoren u jednoj kulturno-umjetničkoj nekakvoj organizaciji Demokratske zajednice Mađara, koja je, evo, mislim, već 13. ili 19. lagačom koji put uprizoruje to. Ove godine je to bilo pred njihovom mađarskom kućom u kojoj smo uredili, naravno, u suradnji, oni su uredili svoj dio kuće, to je jedan zapušteni objekat koji je obnovljen već prošle godine i bio otvoren za dan grada. Mi smo uredili jedan dio parkirališta i tamo ćemo urediti budući trg Svetog Martina, gdje će se sve te kulturne manifestacije događati na samom jednom trgu i zaslužio je, mislim, i naš svetac zaštitnik da ima barem jedan svoj mali gradski trg. Da. Ono što mi novinari uvijek volimo pitati kad su ovaj dan grada, dan općine je što je napravljeno proteklih godinu dana. Napravljeno je kod vas puno toga, pa ću vas ja pitati kako ste vi zadovoljni i da nam izdvojite one neke najveće, recimo to tako, projekte ili projekte na koje ste najviše ponosni. Zadovoljan sam radom evo i gradske uprave, naravno ljudi koji vrijedno, to sam rekao u svom govoru na svečanoj sjednici gradskog vijeća, ljudi koji stvarno vrijedno rade cijele godine da bi se mi s nečim mogli pohvaliti.
postavili smo jedan dijapazon i jednu PowerPoint prezentaciju koju su vidjeli naši gosti. Stvarno se imalo što vidjeti. U zadnjih godinu dana odrađeno je projekat, a već je ugovoreno 20 milijuna kuna. Predali smo još dva projekta, jedan vrijedan 32 milijuna kuna i sve ukupno preko 50 milijuna kuna samo europskih projekata, što me čini vrlo ponosnim. Dobili smo dobre ocjene na zadnjoj koordinaciji koja je bila u Ministarstvu regionalnog razvoja kao grad koji dosta dobro, jedan od najboljih, ne bi se hvalio, sada smo najbolji, ali recimo da je tako, provodi intervencijski plan Vlade Republike Hrvatske, a i ponosan na to što smo iz razno raznih ministarstva preko 5 milijuna kuna povukli za projekte koje su manjih vrijednosti, ali naravno na korist našim građanima, od komunalne infrastrukture, nove dokumentacije za gradski sportski park, od razno raznih prometnica, dječjih igrališta i svega onoga. 1,8 milijuna kuna vrijedan, ja bih nazvao to poklon, Ministarstva demografije, projekt novog dječjeg vrtića u Šećerani, koji će biti preko 4 milijuna kuna. Skoro je u polovicu iznosa smo dobili od ministrice Murganić i lijepa priča. Kažem, u odnosu na proračun koji je u osnovi 38 milijuna, onaj izvorni, povući 5 milijuna ili 6 milijuna kuna iz znači Ministarstva Vlade Republike Hrvatske, mislim da je dobar pokazatelj i plus ovi EU projekti, mislim da ćemo dobro napredovati, a dobio sam danas i potvrdu da proračun još raste, da ćemo u idućoj godini povećati i točan iznos će biti evo na sljedećoj sjednici gradskog vijeća i da ćemo podići to na još jednu višu razinu, a vjerujte imamo projekata još za iduću godinu već pripremljeni, nećemo stići građevinski možda niti odraditi. Da. Jedan također možemo reći značajan događaj za Beli Manastir bila je i sjednica savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem koja je održana upravo u Belom Manastiru. Kako ste zadovoljni s onime što Beli Manastir je do sad realizirao iz sredstava namijenjenih upravo kroz ovaj projekt i što još ste uspjeli evo dogovoriti za ovo razdoblje koje je pred nama? Pa lijepa priča. Mislim, kad vas posjeti predsjednica i premijer nakon mjesec dana, evo u mojoj prvoj godini, godinu i nešto mjeseci mandata, to je stvarno lijepa gesta. Ovim je poslana jasna poruka da i Vlada Republike Hrvatske razmišlja ne samo o Slavoniji, Baranji i Srijemu, nego čak i o gradu Belom Manastiru. Premijer je inzistirao da taj događaj bude baš u samom gradu, tako da se pošalje jasna poruka da smo svi jednaki, da Slavonija i Baranja zajedno s Osječko-baranjskom županijom na čelu treba jednaki tretman u odnosu na ostale, nažalost, razvijenije krajeve. Da. Nadam se da ćemo mi, ja sam rekao u svom govoru, najsretniji ćemo biti kad mi izađemo iz onog aspekta nerazvijenih područja i mi uplaćujemo nekome drugome. Tad znači da smo ekonomski dovoljno razvijeni. Najbitnija poruka po meni sa šestog savjeta i onoga što je rekao premijer je koridor 5C. To je u svom govoru rekao je naravno i župan Ivan Anušić. To je neizmjerno. To je 700 skoro milijuna investicija u idućih dvije godine za našu gospodarsku zonu, za razvoj grada i za buduću trasu europsku koja će naravno prolaziti i kraj Belog Manastira. A i sad nam se gosti zaustavljaju. To je jako bitno. Nakon toga svi oni manji projekti koji su se ispotpisivali naravno su isto bitni, ali po meni fokus koridora i puni profil koji je najavljen je za grad vrlo bitan. Rekao sam jednom da i nakon što je recimo općina Darda dobila onu poznatu obilaznicu, njihova zona je barem podignuta za 50%. Nadam se da će tako biti i kod nas. I da ćemo, mjesta imate za širenje. Mjesta imamo. Evo, upravo smo poradili na tome da očistimo one parcele koje nisu ugovorno ispoštivane, da to stavimo, radimo to svaki dan poduzetnicima budućim. Evo, imamo već i novih prijava i da im stavimo na raspolaganje prostore. Uvjeti su tamo dobri. Imamo u zoni zapad, imamo razvijenu kompletnu infrastrukturu i plin, brzi internet, odvodnju, vodu, prometnice, tako da tamo poduzetnici mogu doći odmah raditi, a iz jednog projekta iduće godine koji se zove skladišni kapaciteti, izgradit ćemo jedan moderan poduzetnički bios. Ja bih ga nazvao skladišnog tipa sa modernim skladištima. Jedno od njih će biti i hlađeno, biti će ih 8, 4 veća i 4 manja, gdje će poduzetnici uz uredske prostorije moći doći i odmah automatski krenuti
raditi i na taj način mislimo privući dodatno ljude koji žele krenuti sa biznisom, a nemaju svoj prostor jer su hale u izgradnji dosta skupe i dosta poduzetnika i sad se javlja, traže gotove prostore. Mm-hmm. Izgradnja im je možda za sada malo preveliki zalogaj. Što se tiče onih, evo sad kad smo se već dotaknuli ove teme, što se tiče svih onih ostalih ljudi u poduzetničkoj zoni koji su već tamo stanari, kako ste tu zadovoljni, kako oni posluju, hoće li ostati? Kako ne bi bio zadovoljan, imali smo nedavno otvaranje novog projekta tvrtke Eko Cortec, vrijedan mm-hmm. 28 milijuna kuna. Od toga je 8 milijuna kuna sufinanciralo Ministarstvo gospodarstva i svojih EU sredstava. HAMAG Bicro nam je na raspolaganju isto bio u tom projektu na dispoziciji. Dobro su nam kontakti i sa ministrom i sa članom uprave koji je naš Osjećanin. Tako da imamo dobru suradnju i to je rezultiralo otvaranjem tvornice. Ovih dana je probna proizvodnja i mislim da će uporabna dozvola biti ovih dana isto riješena. Novih 10 do 12 radnih mjesta i evo, s obzirom da je gospodin Mikšić na svečanoj sjednici gradskog vijeća dobio i zlatnu plaketu kao jedan mm-hmm. od najuspješnijih poduzetnika, odao nam je još jednu malu tajnu, a to je još jedna nova investicija u novi dio tvornice, tako da svako radno mjesto je iznimno bitno u gradu Belom Manastiru. Nezaposlenost pada, ali dijelom i zbog toga što nam ljudi odlaze, ali dijelom jer moramo zadržati i postojeće poduzetnike i naravno privući nove. Teško je privući nove zone, sve u Hrvatskoj imaju jednake skoro uvjete. Da. I sad ovisi o poduzetniku gdje ima dobar kontakt sa lokalnom upravom i gdje će se mu neko obratiti, povući ga za ruku ili mu omogućiti neki pomoć oko nekog projekta i jednostavno ga privući u svoju zonu. Ostale tvrtke također se šire. Tehnofilter, jedan od naših stanovnika zone, je izgradio novu halu, kreće opremanje ovih dana. Isto novih radnih mjesta i ostale tvrtke čekaju europski natječaj koji je upravo u evaluaciji i također iz internetskog plana. Alokacija je bila 4 milijuna i 250 tisuća, ali je prijavljeno u 2 sata 200%, znači preko 8 milijuna, nekih 8,7 milijuna. I imamo nekakvo obećanje i direktora SAFU-a, a i ministrice da bih, ukoliko bude dovoljno sredstava, kompletan iznos išao poduzetnicima, naravno onima koji zadovolje bodovanje. I investicija u poduzetništvu od 8 milijuna je za grad Beli Manastir ogromna. Znači tu bi isto također ti poduzetnici sigurno zaposlili određeni broj ljudi i na taj način da bi ih doveli do toga da stvarno zona bude u onoj punoj funkciji onako kako ona treba. Da, kao što ste i sami rekli, u biti posao, zapošljavanje jedini je način da se ljude zadrži na ovome prostoru. Spomenuli ste intervencijski plan, kakva je tu situacija, koliko su uznapredovali projekti koji su već počeli? Dosta dobro, lijepo je vidjeti kad ljudi ne vjeruju dok ne vide bagere, to je ono staro pravilo. Lijepo je vidjeti da je dom u Branjenom vrhu već pri kraju, da se radi i prometnice u gradu Belom Manastiru, zgrada socijalnih stanova, evo do zadnje etaže upravo završena, ići će u sanaciju završetak ravnog krova i kreću unutarnji radovi, to je 20-ak novih stanova. Projekt produženog boravka osnovne škole je završen, čekamo javni poziv za opremanje, mm-hmm. tu će ići javna nabava koja će potrajati sigurno nekih 2 mjeseca, ali takva je procedura. Da. Uglavnom, prostor je uređen, spreman i na taj način će naši osnovnoškolci u osnovnoj školi dr. Franjo Tuđman imati 2 nove moderne učionice, imati će mogućnost produženog boravka i naravno zajedno sa opremom vrijednom preko 1 milijun kuna, to će biti i pametne ploče i dosta opreme za novi dio školske knjižnice, omogućiti da škola dr. Franjo Tuđman, osnovna škola, ima jednosmjenski rad. To je cilj i mislim da će evo, uz napor i ravnatelja i svih onih i županijskog ureda koji treba provesti javnu nabavu, to vrlo brzo biti završeno i da će evo, djeca koristiti te prostore. Morate im jedino neki video nadzor izorganizirati nešto, jer dosta često, nažalost, se događaju i to ne u posljednje vrijeme, već dugi niz godina unatrag provale u školu i krađa opreme. Krađe je bilo je i provala u Belom Manastiru, imali smo onaj poznati problem sa nekoliko maloljetnika, ali evo,
uvjeravaju me da će oni konačno kroz institucije biti riješeni i da, nažalost, vremena su takva da su video nadzori neophodni i da sigurnost djece, s obzirom na to da je nulta stopa tolerancije prema nasilju, treba biti po nekakvim nadzorom. Video također, ali kažem, teško je u današnje vrijeme bilo što unaprijed planirati, zato je možda bolje i prevenirati pa ga postaviti, imati, ali kažem, do sada nismo imali u osnovnoj školi nekakvih većih problema. Provale su česte, u pravilu one naprave više štete nego koristi od tih krađa, tako da uglavnom se devastira oprema i to je najveća šteta. Da. Sjećamo se, ima i tome već nekoliko godina, u biti priča koja je pokrenula jedan lijep socijalni projekt, priča o dječaku, kasnije se pokazalo da nažalost nije jedini koji nije imao novca i nije imao užinu, koji je bio gladan u školi. Tu se sve to skupa nekako lijepo zakotrljalo i dovelo nas između ostalog sad i do projekta kuhanih obroka za djecu, gdje je po tom pitanju Beli Manastir, koliko se daleko otišlo u ovome projektu? Evo, upravo sam posjetio osnovnu školu u Šećerani koja nema, nažalost, uvjete oko i djeca sjede na klupama i doručkuju. To ćemo naravno morati isto zajedno sa županom riješiti. Ali evo, ovaj hvale vrijedan projekt. Ja sam zajedno sa županom bio u predizbornoj kampanji i dosta smo o tome pričali, ali evo, ono što je obećao i stvarno proveo, nešto gradovi minimalno sufinanciraju, stvarno veliki trošak je i to Osječko-baranjska županija, ali to je lijepa priča i lijepa gesta i djeca su zaslužila da u današnje vrijeme stvarno ne razmišljaju o tome da će imati svoju užinu. U osnovnoj školi Franje Tuđman imamo modernu kuhinju i modernu blagovonu, tako da uz ono što je zdrava prehrana naših OPG-ova, eventualno sirovine koje mogu doći sa naših područja, to je i voće i povrće, sve ono što naši ljudi ovdje uzgajaju, zajedno zaokružiti i konačno tih, mislim da je preko 18 milijuna kuna županijskih novca, ponovo reinvestirati kroz hranu koja će se ovdje kupiti i vratiti nazad. A djeca, evo, dolaze u školu ne razmišljajući o tome da treba ponijeti novac za užinu. Netko od roditelja stvarno ima za užinu, ali i dosta djece imaju problem i roditelji im teško osiguravaju, pogotovo ako imaju više djece. Da. Kakva je situacija po pitanju vrtića? Sjećam se da ste nam se nakon upravo ove sjednice Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem pohvalili sa situacijom. Pa lijepo se pohvaliti da je vrtić djeci, vrtić Cvrčak ima najviše upisane djece od osnivanja. Ali to je jednim dijelom i zbog toga što smo otvorili novu jasličku skupinu. To je projekt koji je krenuo tek kad sam ja došao u gradsku upravu i obnovili smo jedan dio vrtića, prebacili smo, imamo potrebu za još jednom skupinom i nakon što završimo novi dječji vrtić u Branjinom vrhu u ovom domu i također u Šećerani u novom PIR centru, pristupit ćemo sigurno reinvesticiji, znači još uređenju jedne jasličke skupine, a i razmišljali smo o projektu koji vlada isto dosta inicira, to je popodnevni boravak djece, s obzirom da roditelji rade u smjenama. Evo, primjer, u Eko Korteku se radi u tri smjene, pa onda ti roditelji koji bi došli im eventualno čak i doselili u grad zbog toga da imaju sve te uvjete da mogu tamo i raditi i na taj način privući i te mlade obitelji. Lijep broj djece, a zadovoljan sam i sa brojem prvašića koji nije pao. Evo, to je sreća. Da. Teško je danas zadržati djecu. Kod srednjoškolaca se primijeti i odlazak, ali kažem, još to nije toliko kritično. Nadam se da će se na ovoj godini i na idućoj zaustaviti. Evo, iskreno se nadam. Da. Sad kad smo se dotakli ovih tema, možda da se dotaknemo i doma zdravlja. Kakva je tu situacija po pitanju liječnika, stomatologa? Znamo i da županija investira u obnovu stanova za liječnika kako bi mogli živjeti u nekim dostojnim uvjetima. Pa mislim da je, to sam negdje i u razgovoru sa ravnateljem konstatirao, mislim da imamo jedan od najuređenijih doma zdravlja. Iskreno nisam vidio tako uređen dom rijetko gdje u Slavoniji, a čak i u Hrvatskoj. Novo energetski obnovljeno i krovište i nova radiološka oprema, liječničke ordinacije kompletno obnovljene, nova stolarija, znači prostor koji je stvarno fantastično uređen, plus nova fizikalna
zgrada nove fizikalne terapije. Evo, proći će i ta javna nabava famozna tih uređaja, završit će se to i tamo ćemo imati evo, jedan moderan centar. S obzirom da i mene ramen ponekad uhvati, neću morati putovati u Bizovac, pa ćemo onda naravno to obaviti u Belom Manastiru. Pogod zamislite kako je starim ljudima koji imaju 49 kilometara do same fizikalne terapije u Bizovcu i ne mogu dobiti niti putni nalog. A imaju obvezu se voziti do tamo, a za starije ljude je to iznimno bitno. Da. Stanovi se obnavljaju, stanovi koji su napravljeni za liječnike koji žive ili dolaze raditi u Beli Manastir i živjeti tamo su bili neadekvatno odrađeni u samom startu. Dosta je bilo prokišnjavanja, loše je odrađena sama hidroizolacija krova. I evo, ravnatelj je uz dogovor sa županom, a i uz sufinanciranje grada Belog Manastira još dogovor nismo završili, ali mislim da ćemo svakako i mi ući u taj dio. Završit će se, mislim da je 250 do 300 tisuća kuna vrijedna obnova i da će na taj način se sanirati ova šteta koja se i dogodila tim neadekvatnim uvjetima i radova koji su tamo odrađeni i da će se i na taj način privući i mladi liječnici. Župan je bio u obilasku tih stanova i evo uz čak i energetsku obnovu druge srednje škole. Mislim da smo završili priču oko obnove svih objekata u vlasništvu županije u gradu Belom Manastiru. Sve škole su energetski obnovljene i moderne. Predstoji nam možda eventualno informatičko malo bolje uređenje i moderniji uvjeti i nastave. A zajedno sa županom obišli smo jednu radionicu u kojoj borave, u kojoj rade, a trenutno u vlasništvu Belja, u kojoj rade i strukovna škola, prva srednja škola. I mislim da ćemo dugoročno razmišljati o tome da njima uredimo jedan moderan prostor, da li uz srednju školu ili na tom prostoru koji će se eventualno otkupiti, i da ona deficitarna zanimanja tipa CNC operatera ili gloda tih učenika koji se bave zavarivanjem ili tim modernim tehnologijama koje su u pravilu potrebne za tvrtke tipa Starko ili eventualno tvrtke koje se stvarno su deficitarne u današnje vrijeme, da ih privučemo na način da imaju moderne uvjete za rad i praksu, da uz novi kurikulum, da naravno praktičnog rada bude sve više koji će biti u odnosu na onaj dio u učionici i da im uz moderne uvjete i naravno možda nekakvu subvenciju kroz stipendiranje privučemo ih da se obrazuju i da budu stvarno odmah zapošljivi nakon srednje škole. Da, sad ste stipendije spomenuli, tu su mi negdje među svim ovim silnim pitanjima, pa evo možda da se njih dotaknemo. Kakva je tu situacija? Što sve stipendira grad Beli Manastir? Grad stipendira za sada samo studente. Povećali smo i prošle godine za pet stipendija, ove godine još četiri. Mislim da ćemo otprilike ovim novim programom i ove godine ga nismo još mijenjali, osim povećavanja broja stipendija u iznosu od 500 kuna. Traje dok god se student školuje. Mislim da ćemo izmijeniti jedino to da ukoliko prođe jedna akademska godina, da je potrebno dostaviti ipak potvrdu da ste redovno ispunili svoje obveze. Zbog toga je nam dosta studenata kasnije odustaje, pa onda imamo problem oko odobravanja tih sredstava i odustajanja. Bolje je po meni stipendirati studente na godinu dana, pa onda svojim onim nekakvim uvjetima. U biti, takav model je i županija uvela, od ove akademske godine. Tako je, oni imaju malo drugačiji model. Mi smo ostali čak u jednom dijelu i na tom starom modelu zbog toga što dio onda studenata ne može aplicirati na županijsku razinu niti na braniteljsku, a čak ni na državnu, pa se pronađu onda i kod nas, iako su županijske stipendije malo veće. Da. Ali kažem, i ovih 500 kuna mjesečno je jedan dobar poticaj studentima. Ono što smo sad u novom proračunu pripremili će biti i stipendiranje srednjoškolaca u onom dijelu kada poduzetnici također sudjeluju. To će biti uvjet. Teško nam je stipendirati sve deficitarne. Mi smo ipak grad, pa imamo puno više srednjoškolaca u odnosu na neke općine koje možda nemaju uopće srednju školu. I po meni
Prijavila nam se jedna tvrtka koja želi recimo i sad već sa zajedno sa nekoliko općina ušla u projekt mesar ili veterinarski tehničar. Naša srednja škola će se javiti krajem godine za novi program i ta deficitarna zanimanja koja će biti potrebna evo, toj tvrtci, ona će se stipendirati u iznosu od 400 ili 500 kuna. Znači, tko od poduzetnika bude izrazio želju da stipendira buduće svoje zaposlenike. Evo, mi ćemo kao grad u jednakom iznosu ići i pristupiti tim isto srednjoškolcima. Vjerujte, njima će to biti isto lijep poticaj. Da, definitivno. Da se jave na takva zanimanja i da naravno, mislim da za sad imamo samo 6 ovakvih srednjoškolaca s područja grada, ali imamo dosta njih, skoro 30 u području CNC, operatera, i ovih ostalih zanimanja koja su u metalskoj industriji, tako da prema njima mi je nekakav fokus, ali tu moram razgovarati možda sa ovim tvrtkama koje rade obradu, a to je Starko i slične tvrtke koje se evo niču i ovih manje tvrtke koje se bave obradom metala u poduzetničkoj zoni. Da. Da se vratimo još malo na zgrade, na imovinu u Belom Manastiru. Ako se ne vjerujem, ima dosta zgrada, objekata koji su u vlasništvu države. Kako ste zadovoljni sa suradnjom sa ministrom Marićem? Vrhunska suradnja. Bili smo dosta skeptični. Uvijek se razgovaralo da je ministarstvo državne imovine tromo, ali evo, vjerujte, ja sam bio prošli tjedan na jednom razgovoru, razgovarali smo o temi za koju je taj dan već dopis stigao u grad Beli Manastir. Odgovor vrlo ekspeditivno. Problem ruševnih zgrada, evo, koji smo sa onom famoznom zgradom Astre i dugogodišnjim problemom sudskog spora koji se oko tvrtke Starko i bivših prostora sukcesijske imovine povlačio po sudovima, riješili smo evo u vrlo kratkom dogovoru na jednom sastanku ili dva. Prvi je bio u Osječko-baranjskoj županiji na inicijativu i župana, a drugi je bio direktan u samom ministarstvu i na inicijativu našeg saborskog zastupnika gospodina Jankovića. Odradili smo dva konstruktivna sastanka. Ministarstvo nam je izašlo u susret u dogovoru sa državnim odvjetništvom koje je evo, kao posrednik i zastupnik države nama reklo kakve uvjete i mi trebamo ispuniti. Mi smo sve svoje obveze zatvorili, završili sudski spor i omogućili da se ova tvrtka koja će, evo, nadam se, investirati u nove pogone proširi i da riješi svoj dugogodišnji sudski problem. Njima nije bilo jasno kako je država u odnosu na grad vlasnik neke nekretnine i zašto se država spori. Dancima je to nepoznat problem. Kako se država može sporiti sa gradom, ali znate da je to tako kod nas. Taj problem je riješen i svaki naš zahtjev, a sljedeći će biti da nešto što smo i mi donirali države, to je jedno zemljište za novu zgradu stanova, 35 novih stanova, da jednu parcelu koju oni imaju isto u samom centru grada, biti će nama potrebna za učenički dom, nam oni kroz nekakav postupak koji je naravno potrebno provesti, daruju i tako. Isto takav pitanje je bilo oko trgova koji po novom zakonu o državnoj imovini prelaze u vlasništvo lokalne samouprave, jedan modalitet provođenja. Na jednom od trgova dovešćemo našeg poznatog uskotračnog Čiru, našeg obnovljenog manekena, bih ga nazvao, željeznice nekadašnjeg ponosa, prijevoza. Nije bilo onih modernih vlakova, autobusa, niti automobila, pa su ljudi vozili uskotračnom željeznicom. Dva vagona su već obnovljena. Konzervatorski zavod, Ministarstvo kulture nam je u tome pomoglo i naravno Čiro, i njega ćemo izložiti blizu željezničke stanove na trgu koji je evo sad u vlasništvu još uvijek države, a biti će naravno, nadam se, naš, i urediti ga i evo reprezentativno postaviti na ulazu u samom kod autobusnog kolodvora i željezničkog jedan naš relikt, ja bih nazvao jedan naš umjetničko djelo, jer to se nekad radilo ograničenim serijama i zaštićeno je, evo sada, zaštićena kulturna baština i mislim da će to biti lijepo i turistima koji naravno dođu, a i djeci da vide ono što oni stvarno nemaju prilike teško danas vidjeti. Bilo bi još ljepše kad bi on bio u voznom stanju i vozio nekom uskotračnom zeznicom do nekadašnjih onih, one zlatne grede gdje je sad onaj lijepi centar za posjetitelje, ali evo, biti će on i lijepi ovako. Mi ćemo ga pristojno urediti i poslaviti mu jedan lijepi trgić i složiti ga tako da
nešto i turisti vide kad dođu u grad Beli Manastir. Da. Još jedna vijest koja će zasigurno razveseliti sve građane Belog Manastira, ali i dosta šire. Razveselit će ih tamo negdje u ljetnim mjesecima, ali o njoj treba početi razmišljati naravno puno ranije, jesu bazeni i njihova obnova. Da, famozni bazeni. Bazeni su jedna od mojih najprozivanijih stavki na gradskom vijeću i u pravu su ljudi. Jedni kažu preskupo je, drugi kažu treba, treći kažu investirajte taj novac negdje dalje, ali mislim da gradu Belom Manastiru kao jedinom gradu u Baranji i naravno gradu koji je već 80. godina imao moderan bazen u suradnji, naravno onda je Belje bilo gospodarski nositelj i jedan veliki financijer, izvor sredstava koji je izgradila takav kompleks, da su nam potrebni, oni su bitni. Evo, konačno smo završili priču oko financiranja, kredita, svih onih sredstava, jer vjerujte, potrebno je skoro 10 milijuna kuna da bi oni bili ne obnovljeni kao što smo prvotno planirali, nego izgrađeno nešto potpuno novo. Zašto ne dati možda milijun ili dva milijuna kuna više i imati dugoročno riješen problem? Ovo je privremeno sanacija. Po meni dvojili smo dosta dugo što napraviti, ali evo, odlučili smo se konačno 6,5 milijuna kuna kreditnog zaduženja i ostalo ćemo osigurati proračunski. Nadamo se pomoći i Osječko-baranjske županije. Župan nam je na svečanoj sjednici obećao da će koliko županija bude mogla u tom dijelu također sufinancirati. Nadamo se pomoći i ostalih ministarstava. Nominirat ćemo bazene na sve moguće natječaje da pokušamo evo i možda i tu infrastrukturu kao što su ti dodatni sadržaji, tobogani i ostalo pojedinačno nominirati, a i ukupnu investiciju završiti do idućeg ljeta. Evo, to je cilj. Čekamo odobrenje Ministarstva financija, sva dokumentacija u Zagrebu. Troškovnik je gotov. Idemo na javnu nabavu. Ona će pokazati točan iznos. Naravno, elektronska javna nabava. Ponuditelji mogu dati i ispod ove sadašnje troškovničke cijene. Može naravno cijena otići gore. Ne znamo točan iznos. Ali evo, izgradnja bi trebala krenuti na proljeće i mislim da bi trebali biti gotovi do samog ljeta. Ukoliko ne budu gotove atrakcije, ja bih volio da barem bazeni sa onim osnovnim modelom i uvjetima budu dostupni građanima za ovo ljeto i da onda možda drugi segment završimo. Ali ukoliko sve bude u redu, a najviše se tiče javne nabave, mislim da će biti gotovo do ljeta. Ostavit ćete ih u svom vlasništvu, sebi na skrbi ili ste razmišljali možda već o nekoj koncesiji? Pa razmišljali smo o dvije opcije. Koncesija, po meni bi bila dobra da je netko s nama sufinancirao. Da. Sada izgradimo bazene na račun, ipak je ovo plaćaju naši građani, da izgradimo bazene pa da damo koncesionaru da bi u tome samo vodio, nema po meni logike. Bolje da damo našoj tvrci koja će s time upravljati, ali onaj ugostiteljski dio bi svakako odvojio od ovoga i to uz onaj prostor hale, to jest jedne sale koja je više puta nadograđivana, koju treba obnoviti i staviti u funkciju tijekom cijele godine. Sala za nekakva svečana druženja i domjenke koja može raditi cijele godine, ljeti biti na usluzi bazenima. Imamo i za sportske terene koji će evo naravno biti obnovljeni, uređeni i na raspolaganju svim građanima uz jedno novo dječje igralište. Mislim da će se to sve dobro lijepo uklopiti. Zaslužili su građani, a naravno očekujemo i druge goste iz cijele Baranje i iz Osijeka. Da. S obzirom da ni Osijek nema nekakve nove bazene. Da, ako napravite novi, vjerujem da neće biti problema s popunjavanjem. Nadamo se da ćemo gospodinu Vrkiću ukrasti koje građani na koje će to doći provesti vikend kod nas. A mi se nadamo i potaknuti na možda obnovu naših bazena. Pa, mislim da će to isto. Mislim da nas ima dovoljno da popunimo sve bazene koje imamo na ovom području. I naravno da nam bude vrijeme ne kao ovoga ljeta, pa da možemo svi skupa uživati na bazenima. Cijenjeni gledatelji, vi ćete se naravno također kroz koju minutu moći uključiti u emisiju. Ako imate neko pitanje za gradonačelnika Roba, svakako nas nazovite slobodno. Pitajte, mi naravno u međuvremenu idemo dalje s razgovorom. Imamo još dosta toga o čemu smo htjeli prozboriti i progovoriti. Možda evo gradskih tvrtki da se dotaknemo. Kako ste tu zadovoljni, kako direktori rade svoj posao, ali i svi oni ostali naravno uz njih?
Ja nisam baš uvijek zadovoljan. Dosta su... A bilo bi čudno da jeste. Dosta sam zahtjevan i prema svojim zaposlenicima. Naravno, oni to vide svaki dan, ali direktori malo rijeđe. Ali dobro je ono što radi Baranjska čistoća. Dobro je da je evo, i Baranjski vodovod se konačno malo probudio. Nisam zadovoljan baš bio s nekakvim s cijelim segmentom rada. Krenut ću sa, evo, sa čistoćom. Ona je podigla segment održavanja stvarno na višu razinu. Ekipirali su se odlično. Prepoznali smo problem da građani ne traže puno. Žele obnovljene nogostupe, uređeni mm-hmm. grad, svu onu infrastrukturu dječjih igrališta i svega. Tu smo se i mi kao grada i tvrtka koja je naravno i koncesionar odvoza cijele otpada, to jest mješovitog prikupljanja otpada i cijele Baranje, da se ekipira, da stvarno sa opremom i sa ljudima može to odraditi taj posao u realnom vremenu i da jednostavno grad i građani Baranje kompletno budu zadovoljni. Tu nam je problem i nova odluka, način je odvoza drugačiji, obvezi smo čipirati sada i kante, opremiti vozila sa novim sustavima. To sve naravno iziskuje troškove. Vidjeli ste da je cijena pogonskog goriva otišla daleko u odnosu na protekle godine. Teško je poslovati, a građanima je ono što je najbitnije, zadržali smo istu cijenu. Evo, jučer je bio direktor Fonda zaštite okoliša u radnom posjetu u gradu Belom Manastiru i kad smo mu rekli cijenu, mislim da smo u segmentu vrlo niske cijene u odnosu na cijelu Republiku Hrvatsku, a čak i na Osječko-baranjsku županiju. Sljedeća faza je da nagradimo građane kroz onaj varijabilni dio mm-hmm. da se oni koji odvoze manje puta, to jest odlažu manje smeća, manje i plate, ali kažem, ovakva cijena je zadržana samo zbog toga što je stvarno niska. Kasnijem uspostavom centralnog gospodarenja sigurno ćemo i prevozom na daljnje lokacije morati podići cijenu. Da. Za sada trudimo se održati ovdje i evo uređenje grada, a i buduća je sad ovih dana spominjana zimska služba. Mislim da će u odnosu i na prošlu godinu, a kupnjom novih strojeva i ekipiranjem biti odrađena puno bolje. Samo ću vas kratko prekinuti jer imamo jedan poziv pa da nas gledatelj ne čeka. Dobar dan. Nije bio dovoljno strpljiv. Da. Ja vas molim, cijenjeni gledatelji, da budete malo strpljiviji, ostanite na vezi, svakako ćemo primiti vaše pitanje. Možemo dalje. Idemo, da. Tvrtka Stanouprava, ona je, naravno, upravlja stambenim fondom. I evo, ispričavam se još jednom, neko je ipak s nama. Dobar dan. Dobar dan. Dobro večer, pozdravljam vas, i vašeg gosta. Zovem iz Belog Manastira. Šta da kažem, prigovora nemamo. Mi imamo gradonačelnika, boli glava, uredan čovjek, pravi čovjek, radi, vodi računa o Belom Manastiru i o svemu radi, vodi računa. I to je to? I to bi bilo nemate to, nemam pitanje. Ništa posebno. Uglavnom, samo još jednu, može? Može. Gradonačelniče, imaju ovi stanovi, šta ćete s njima od mirovinskoga? Ulazi Kurta i Murta, samo to. Ajte, budite ljubazni, pa dajte odgovor, čujemo. Znate ko zove? Susjed iz vaše ulice. Drago mi. Eto, hvala vam lijepa na pitanju. Veliki problem, definitivno. Da. Svaki dan imam jedan upit oko tih stanova. 114 stanova u vlasništvu Mirovinskog zavoda, Hrvatskog zavoda za mirovinsko. Dosta je njih devastirano. Hvala Bogu da smo krenuli u izgradnju ovih 20 novi stanova mm-hmm. i te stanare smo morali negdje zbrinuti, pa nam je ravnateljica izašla stvarno u susret. Ali mislim da smo i mi izašli u susret njima jer smo obnovili desetak stanova koji su u tom trenu sad na korištenju, a i plaćamo naravno svoj najam. Ovih stanara koji će se vratiti naravno mm-hmm. iz svojih ruševnih objekata u novu zgradu. Problem je čak došao do premijera u radnom posjetu. Ja sam osobno dao sve podatke i cijelu prepisku od početka tog samog problema. Problem nastao još za vrijeme Jadranke Kosor, vlade koja u tom trenu jedino u Belom Manastiru nije prenijela te stanove u vlasništvo države ili lokalne samouprave. Na koji način bi onda ti stanari i zaštićeni najmoprimci mogli kupiti po puno povoljnijim uvjetima, jer smo mi područje od posebne državne skrbi. Kako će se to riješiti? Ja sam zamolio premijera i evo njegove ministre da pokušamo stvarno taj problem staviti na vladu, na jednu od sjednica Vlada Republike Hrvatske i da
kroz darovanje Ministarstvu branitelja za segment desetak stanova za segment branitelja, kroz Središnji državni ured koji je zainteresiran za desetak stanova ili dvadesetak za stambeno zbrinjavanje svojih korisnika, a i za buduće zbrinjavanje i otkup 65 zaštićenih najmoprimaca koji to žele odmah kupiti po naravno korektnim uvjetima. Nije korektno da ljudi koji su nekad otkupljivali ili na ostalim područjima to ne mogu napraviti po cijeni. Komercijalna cijena za grad Beli Manastir je nerealna i ne mogu ljudi to. Isti je problem i sa stanovima u vlasništvu županije. Tu smo u statusu quo, ali evo, župan je odradio isto sa mnom 2-3 radna sastanka. Po tom pitanju u radnom posjetu smo se referirali na to i taj problem će se također podići na višu razinu. Tu su bivši liječnici, bivši profesori i potrebno je taj problem riješiti. Kada? Evo, ne znam, cijeli mandat, ostala su mi samo za godinu i pol dana dva problema, to je nesretna vojarna i ovi stanovi. Sve ostale probleme su one moje liste, mislim da smo već čekirali i polako završavamo njihovo rješavanje, ali evo, to su stvarno i problemi malog većeg, ja bih nazvao kalibra, pa teško se... A bitno da se radi. Pokušavamo, evo, stvarno, ako mislim premijer i vlada, ministri sigurno nađu malo vremena i taj problem će se staviti na jednu od sjednice vlada i konačno jednom odlukom budućem taj problem svakako riješiti. Da, idemo dalje, počeli ste o stanoupravi. Stanouprava je ekipirana solidno, direktor je stvarno prepoznao problema, to je kako sanirati minuse na svim ulazima stambenim koji se nalaze u gradu i nešto ljudima odraditi. Naravno, ljudi traže ponovo jednostavne stvari. Traže nove portafone, ulazna vrata, sanaciju i oličenje hodnika i nekakav rukohvat novi, da. Ništa posebno. Sanaciju krova koji curi, u pravilu onima koji su gore imaju problem, ovima dolje baš možda i nije, da, baš ih briga, ali zbog toga postoji pričuva i mislim da će taj problem u narednom razdoblju se vrlo brzo riješiti. Oni nam skrbe o Vili Baranja, našem dječjem odmaralištu. Upravo smo potpisali sporazum da ćemo tamo investirati skoro 300.000 kuna, 280.000 i dovesti to u jedan moderan objekt, stvarno tipa hostela gdje se neće nitko postidjeti i malo ga komercijalizirati, dati našoj djeci njihove termine, ali i u onim predsezoni koja je bila potpuno neiskorištena kao i posezona, da ćemo onda taj objekt staviti u funkciju pa da on bude barem financijski neutralan. Da nam ne predstavlja trošak i da se sam sebe održava. Evo, to je njihov posao, oni to rade solidno i kažem, Baranjski vodovod, jučer sam gostovao u radio emisiji, tri glavna pitanja su bila sanacija problema nakon famoznih pucanja cijevi koje su svakodnevne u gradu. Problem koji je naslijeđen već i od prije, ali dugo se nije sa Hrvatskim vodama razgovaralo konkretno. Nisu se povukla sredstva i sanacija vodovodne mreže je ona koja je dosta stara problem. Problem je što mi imamo i geografski položaj na način da su nam vodospreme na brdu, tlakovi su ogromni i u ljetnim mjesecima vršnog opterećenja to puca svakodnevno i to je stvarno loše. Cijevi nisu dovoljno u tom trenu niti zanavljane, obnavljane, niti su ispirane i građani su sa opravdanjem nezadovoljni. Taj dio se mora popraviti, moramo napraviti regulaciju tlaka i moramo naravno odraditi ogroman projekt, a to je aglomeracija. Bio je da nije, evo, na inicijativu i župana i Hrvatskih voda održan jedan sastanak na kojem je bilo vrlo oštrih tonova u Zagrebu, da nismo pritisli po meni krivce koji su kasnili, a to su konzultanti, došao bi projekt u pitanje. Da. Projekt je vrijedan preko 100 milijuna kuna, ne smijemo si to dozvoliti. Javna odvodnja prigradskih naselja i novi uređaj za pročišćavanje voda. Ali, nažalost, sve aglomeracije na ovom našem području imaju sličan problem. Problem je velik. Specifični su radovi, ogromne su građevinski radovi u takvim aglomeracijama. Vidim da je aglomeracija Valpova i Belišća preko 200 milijuna. To su velike javne nabave. Osjetljiva pitanja svih onih sitnica u javnim nabavama koje u pravilu se onda rezultiraju velikim problemima i oko izvođenja. Imamo problem sa građevinskom operativom. Evo, vidi ste kako su prošli neki sa tvrtkama koje su započele već dio projekata i kad se to dvoje spoji, tu nastaje ogroman problem. A problem je i ministarstvo, jer mi onda ne povlačimo ogromne iznose za obnovu.
javne odvodnje i vodovodne mreže, što nam Evropska unija jednostavno nameće. Mi tu nemamo nikakvog izbora. Da, neće oprostiti. Imamo još jedan telefonski poziv, pa idemo vidjeti tko je s nama. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas. Dobar dan. Iz Retvale. Lijepi pozdrav. Pozdrav i vama. Ovako, ja bi htjela pitati, sad ne znam da li je to pravo pitanje za ovu emisiju, ali ja živim u Retvali gdje je prilično, djeluje kao nekako napušteno područje. Nažalost, ja se ispričavam što ću vas prekinuti. U današnjoj emisiji govorimo o gradu Belom Manastiru. Ja sam mislila da ste možda iz Belog Manastira pa ste trenutno u Retvali, ali evo, prema nekim obećanjima, recimo to tako, za dva tjedna će gost u emisiji ovdje biti naš gradonačelnik Osijeka, pa nas slobodno onda nazovite i pitajte ovo što ste htjeli pitati vezano uz Retvalu. A mi idemo na sljedeći poziv. Dobar dan. Halo. Eto, netko je pobjegao, nešto nam nisu strpljivi danas gledatelji. Dobro, moja supruga je iz Retvale, pa mogu nešto reći o tome. Onda ćemo nju sljedeći put pozvati da dođe. Gdje smo stali? Pričali smo o gradskim tvrtkama. Gradskim tvrtkama, stano uprava. Pa završio bi sa vodovodom. Mm-hmm. Kažem, mislim da možemo i puno bolje. Javne ustanove dobro odrađuju svoj posao. Gradska knjižnica, centar za kulturu, umjetnička škola. To su sustavi koji rade dobar posao. Naravno, dječji vrtić, javno vatrogasna postrojba. I tu je već jedan sistem uhodan. Oni su u okviru nekakvih svojih sredstava. Rade, mislim, i najbolje što mogu, tako da zadovoljan sam s njihovim radom. Dosta su nam na dispoziciji kad imamo nekakva događanja, zajedno surađujemo, što je naravno njihov posao, ali evo, dobro surađujemo sa svima njima i na zajedničkim manifestacijama, tako da evo, kažem, uvijek može bolje i naravno težimo boljem. Vidjet ćemo u kojem smjeru ćemo ići, ali kažem, samo upornim radom i malo većim trudom. Ne moramo mi biti fascinirani radom kao Japanci, ali posao koji se odradi se mora završiti i ljudi to moraju vidjeti i ljudi moraju biti zadovoljni. Mi smo ipak servis građana i građani su broj jedan, njih treba poslušati. Nekad su kritike, dosta mi ljudi prigovara da građani dolaze na šaltere i žale se. Mi ih ipak moramo saslušati. Nekad niti oni nisu u pravu, ali njihove primjedbe treba upisati, provjeriti i dati im odgovor. Bio on pozitivan ili čak bio negativan, ali im treba dati odgovor. Da. Idemo vidjeti je li netko strpljiviji sad s nama. Dobar dan. Ne. Dobro, ništa. Odustajem definitivno onda od ovoga. Imamo još evo toliko vremena da možda kažemo ponešto. Spomenuli ste sad i manifestacije. Pred svima nama su adventi po razno raznim gradovima. Pa ako smijem primijetiti, jedan od onako ljepših je definitivno onaj baranjski advent koji se velikim dijelom odvija i u Belom Manastiru. Hoće li tako biti i ove godine? Naravno da hoće. Jesen u Baranji je već tradicionalno ustrojena na način da jedan tjedan ili nekoliko dana budemo u Dardi, da se turistička zajednica Baranje osvrne na Kneževe vinograde i na kraju završavamo zadnjim tjednom prije samog Badnjaka u Belom Manastiru. Ove godine će to biti zajedno sa klizalištem koje upravo smo dogovorili. U ovom trenu je javni poziv. Mi ćemo dio troškova sufinancirati. Prošle godine smo zajedno to radili sa tvrtkom Baranska čistoća, a ove godine ćemo prokušati malo to tržišno odraditi i mi ćemo dati određeni iznos, sufinancirati, pokušati naći svoj interes, a naravno onaj koji bude odradio onaj dio tržišni, nekakav ugostitelj ili netko tko se javi na taj javni poziv, neka odradi ovaj ostali dio. Glavni gradski trg će ponovo biti još modernije uređen, okićen, upravo investiramo nešto u novu nekakvu rasvjetu i sva onaj art dekor koji će malo biti uređeniji. Lijepo je bilo posjećeno prošle godine, imali smo lijep koncert, lijepa događanja. Isto tako će biti i ove godine. Imamo najavu i nekakvih bendova, upravo smo danas to govorili, ali to će biti malo iznenađenje.
Lijepo je bilo vidjeti za Dan grada i koncert Crvene jabuke. Ja nisam vidio toliko ljudi još u gradu Belom Manastiru. Dosta je došlo, naravno, ljudi sa strane, ali bilo je lijepo vidjeti puno Belomanastiraca. S obzirom da je Crvena jabuka bliska nama u ovim godinama, njihov repertoar. A za advent će biti standardno na glavnom gradskom trgu klizalište koje će malo biti evo modernije. Nadamo se da će biti pod šatorom zbog rasvjete i nekakvih ugostiteljskog dijela koji će biti malo moderniji. I onaj dio središnji oko samog trga će biti uređen. Zborovi, djeca, svi ona događanja, lampioni, sve ono što smo imali i proteklih godina, malo ćemo organizirati se i ove godine. A evo ljudi su prepoznali da je lijepo malo prošetati zajedno sa svojom obitelji, posjetiti da jednostavno grad je zaslužio i građani da se u to malo potroši novca, da osjete onaj blagdanski ugođaj. A imamo prekrasan trg, šteta ga je ne iskoristiti i naravno građane pozivam i ovim putem neka dođu, neka se podruže i neka posjete. Evo, lijepo je bilo u subotu na tom sajmu. Konačno se ljudi navikavaju da dođu na glavni gradski trg. Teško ih je dovesti, ne znam zašto, izgubila se ta... Dugo je trajala obnova, pa se ljudi zaboravili. Dolazi. Ja bih rekao, da. Da se malo, naravno, crnog humora, ali bitno da je to sad sve gotovo, pa da se ima gdje doći i odvijati ovakve manifestacije. Hvala vam lijepa na gostovanju. Nismo stigli pretresti sve teme, ali to će onda biti samo zalog da vas ponovno ugostimo u ovoj emisiji. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, eto nas na kraju. Još jednom ću pozvati u buduće. Budite malo strpljiviji, ne mogu sugovornika baš prekinuti u pola rečenice, ali ako budete strpljivi, naravno da će doći i vaša pitanja na red da odgovorimo i na ono što vas zanima vezano uz vaš grad, općinu ili pak županiju. Hvala vam što ste bili s nama i lijep pozdrav.